Održana je završnica akcije Zbogom oružje, koju Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata 91 Otok Ivanić već 15. godinu organizira u zajedništvu sa policijskom postajom Ivanićgrad, a pod pokroviteljstvom grada Ivanićgrada. Ovo što smo prikupili upravo to je rezultat 24 dana koliko je akcija trajala. Međutim, moram reći da ona u udarnom terminu traje 24 dana, ali je otvorena za sve one koji žele se riješiti ubojitih sredstava, minsko-eksplozivnih sredstava i svega što ih opterećuje, a imaju negdje pohranjeno u svojim štalama, kućama ili nekim drugim sličnim objektima, mogu to učiniti u svakom trenutku kao u Udruzi dragovoljaca ili ti u HDDR 91 Otok Ivanić. Nakon 15 godina intenzitet povrata određenih sredstava se smanjio, tako da opada broj predanog oružja, ali se istovremeno povećava broj predanih minsko-eksplozivnih sredstava te starog streljiva. Jer je očito taj broj ga sada balast ljudima i upravo ta akcija ima svoj smisao da im omogućimo da to streljivo koje bi smoglo slučajno ili namjerno završiti negdje bačeno u životnoj okolini i predstavljati problem za sve one koji bi to našli, upravo im ovo pruža mogućnost da se toga bezbolno riješe i bez zakonskih sankcija i zakonskih posljedica. Namjera organizatora je omogućiti svim osobama sa područja otoka Ivanića koje posjeduju ilegalna ubojita sredstva, najčešće zaostala iz rata, da ista mogu legalno predati na zbrinjavanje i uništavanje bez zakonskih sankcija za donosioca. Radi se o tome da na ovaj način svi građani koji posjeduju zaostalu municiju, streljiva, eksplozivne naprave, oružja, bilo kratko, bilo dugo, sve ono što može ugroziti živote i zdravlja naših građana i njih samih koji to posjeduju, da su oni u mogućnosti ne samo u vrijeme kad se provode akcije, što je bio sada slučaj od 1.4. do 30.4. mi imamo takav podatak, oni to mogu, znači, u bilo koje vrijeme, bilo kada i nadalje, znači, ne donijeti u policijsku postaju, pogotovo ako nađu negdje zabačeno u grmljima, ne znam, na smetlištima i tako dalje. A bilo što da im je sumljivo, neka pozovu policijsku postaju Ivanićgrad ili osobno dođu u policijsku postaju, pa ćemo mi onda dalje preuzeti zbog njihove sigurnosti i sigurnosti svih drugih građana dalju brigu oko tog naoružanja. Ispred grada Ivanićgrada završnici akcije Zbogom oružje nazočio je zamjenik gradonačelnika Željko Posilović. Hvale vrijedna akcija naših branitelja koji su daju truda uz godinu u godinu i nadam se da će dati i za sljedeću godinu ako će biti potrebno. Grad se trudi da podupre ovo, da prvenstveno radi sigurnosti naših građana. Znamo šta se događa i oko nas tu i dalje i bilo bi lijepo da svi oni koji imaju bilo kakvu eksplozivnu napravu na oružanje da vrate tu i akcija ova će trajati dok sve ne osiguramo. Kažem još, ponavljam, hvala je vredna akcija za sigurnost naših građana grada Ivanić i okolice. Svaka potencijalna opasnost uklonjena iz životne sredine. Zajednički je uspjeh i u ovogodišnjoj akciji Zbogom oružje.